Sljedeća točka dnevnog reda je točka broj 5, a to je prijedlog odluke o subvencioniranju prijevoza učenika sa područja grada Čapljine. Gospodine Previšić, izvolite. Zahvaljujem gospodine zamjeniče predsjedatelja, kolegice i kolege vijećnici. Prijedlog odluke o subvencioniranju prijevoza učenika na području grada Čapljine. Pa evo, kao što je poznato i kao što je gospodin gradonačelnik malo prije rekao, da smo na zadnjoj sjednici imali amandman kao predlagatelj toga amandmana koji je usvojen i koju danas odlukom trebamo sprovesti na najbolji način u ovome trenutku. Ono što je ključno je jako dobro u ovoj odluci, ja želim naglasiti što mi u ovoj odluci, a do sada to nismo imali niti u jednoj, propagiramo svoju srednju školu. Ja ne vidim nikoga ovdje među vama koji bi bio protiv toga da nam nije prioritet srednja škola Čapljina. Posebno, evo osobno, i ja sam se ovdje sa ove govornice, mislim ako ništa, jednom godišnje osvrtao na rad srednje škole i trudio se da ta naša srednja škola ima što više učenika. I mislim da je ovakvom odlukom to nagrada za sve one učenike i njihove roditelje koji pohađaju srednju školu Čapljina. Ja mislim zaista da je ovo jedna dobra odluka što se toga tiče. Osobno sam u mjesecu siječnju i mjesecu veljači na desetine imao poziv od roditelja djece koja pohađaju nastavu van grada Čapljine, zanimanja koje u gradu Čapljini nema, i u siječnju sam bio objašnjavao da je to razlog jer moramo donijeti odluku. Znači nije dovoljno uvažiti amandman, svi su mislili kad se amandman uvaži da će to biti odmah maltene sutrašnji dan, međutim taj amandman treba proći službenim novinama i naravno za ovakav iznos i za ovo mi trebamo donijeti kao gradsko vijeće odluku jer gradonačelnik svojim zaključkom nije mogao donijeti to bez odluke gradskog vijeća. I mislim da ste vi svjesni da i ova današnja sjednica u mjesecu veljači koja nikada do sada nije bila, uvijek je bila u mjesecu ožujku, jedan od razloga zašto mi ovo danas radimo. U mjesecu veljači sigurno mogu slobodno reći desetine poziva sam uputio i autobusnom kolodvoru i djelatnicima gradske uprave, gospođici Grgić, gdje smo vidjeli da on takav amandman kao što je bio predložen od strane vijećnika moje malenkosti ne može se i nije korektno po pitanju srednjoškolaca koji nastavu pohađaju u gradu Čapljine. I mislim da ovaj iznos koji mi danas bi trebali ovom odlukom usvojiti, a kao što je rekao gradonačelnik, jer sam osobno sudjelovao u razgovoru sa gradskom upravom da nađemo najbolje rješenje kako bi danas zadovoljili i srednjoškolce u našem gradu, a i one koji smo obećali amandmanom koji pohađaju nastavu van grada Čapljine. Ja slobodno mogu reći da ovom odlukom da je ovo zaista jedna od najboljih socijalnih mjera koje smo mi kao gradsko vijeće koji bi trebali danas donijeti i da je ovo jedna od najboljih demokratskih mjera, ako je danas usvojimo, nadam se da ćemo usvojiti. Jer ipak 530.000 konvertibilnih maraka koja zaista treba biti zaista korektan i treba ih iznaći iz proračuna. Ma evo, samo pojašnjenje. Mi smo prošli put na sjednici usvojili amandman koji se odnosio na subvencioniranje troškova prijevoza učenika srednjih škola i kada smo razmišljali kako formulirati ovu odluku, morali smo voditi računa o dvijema stvarima. Jedna je svakako da kroz ovu odluku ne stavljamo u stranu, da tako kažem, našu srednju školu. Svi pričamo o tome, evo i danas je o tome bilo govora, kako se svi moramo potruditi da se što više djece upiše u srednju školu Čapljina i nismo mogli u istu razinu
staviti djecu koja idu u Čapljinu u školu i djecu koja idu u škole van Čapljine. Zato smo kroz ovu odluku definirali da djeca koja upišu srednju školu u Čapljini imaju besplatan prijevoz, dakle subvencija je 100%, a ovi koji idu u škole van Čapljine 50%. Drugi ovaj dio o čemu smo razmišljali, svakako koliko će to koštati, koliko će to opteretiti naš proračun, i to je 530.000 maraka, toliko košta evo ova odluka koju mi danas donosimo, plus onih gotovo 900.000 koje već trošimo kako na srednju, tako i na osnovnu školu. Onda ćemo preći na glasovanje, znači radi se o točci broj 5 dnevnog reda. Tko je za da se usvoji ova točka broj 5 dnevnog reda sa izmjenom u članku broj 1? Tko je protiv? Suzdržan? Konstatiram da je točka broj 5 usvojena sa 22 glasa za, to jest jednoglasno.